Pozdrav svima, danas ću da vam pričam o jednom sajtu, naime riječ je o online link skeneru, sajtu koji skenira linkove na štetne prijetnje, viruse, trojance, spyware i druge. Online link skener prikazuje stanje prijetnje kao i općenito stanje stranice. Pa evo da pokažemo kako on otprilike radi. Otvorite neku stranicu, bez veze, kopirate ovaj link. Ja sam već ovdje provjeravao nešto, ali zalijepite ovo, skenirate, sačekate nekoliko trenutaka da on skenira vaš link. Nakon što on to završi, prikazat će vam trenutno stanje stranice. Hvala vam što ste gledali moj klip. Link online link skenera bit će u deskripciji videa. Živjeli!